Oko 7 milijardi pripremljene eksproprijacije financijskog okvira i gradilišta, novim cestama će kolone kamiona ići sa robom, sa gotovim proizvodima na europsko tržište, a pravit će ih naša snažna pravca penzionera, bolesnog i onoga koji je u socijalnoj potrebi. Moramo provesti reformu uprave. Ta uprava kroz digitalnu transformaciju treba konačno u našem fajtu s našom... Neka šljeg nemiran sam, mimo čevo. Upravo onako kako se to radi na području entiteta Republika Srpska. Nadamo se da će 3. oktobra stranka demokratske akcije vratiti se na mjesto koje joj pripada i završiti proces koji su zapravo. Rahmetli Alija je osigurao cjelovitu i demokratsku Bosnu i Hercegovinu. Treba uložiti dodatni napor. Izgleda da je sve rečeno. Naša pobjeda! Živjeli ili ide u pobjedu! Pustim se ove vrede.